Ovako, ja sam Vjekoslav Luborić, ramu 87 kg. Okej, okay. Kako su tvoji ciljevi za danas? Pa idemo borbu po borbu, prvu borbu imam s Gruzicem, vidjet ću kako će to proći, pa ćemo onda imati neke duže ili kraće ciljeve. Okej, okay. I kako si se pripremao za ovo natjecanje? Pa pripremali smo se dio zajedno s reprezentacijom, a jedan dio smo u klubovima i zadovoljan sam formom. Dobro. Kako bi opisao sebe kao svoj stil hrvanja nekako? Pa ne znam, vidit ćemo, danas ćemo prvo to pokazati, evo ga, da ne opisujemo previše riječima, pokazat ćemo dijelima. Okej, okay. Poslije natjecanja, kakvi su planovi? Poslije natjecanja idemo u Poreč, 2 tjedna imamo pripreme, bit će više manje svi ovi Hrvati koji su tu, bit će i na pripremama, i to je to. Okej, okay. Olimpijske igre ove godine, kako su tvoje mišljenje za to i što za sebe misliš, da li imaš šanse i... Evo, opišem malo to. Pa ne znam, imamo prvo odraditi Zagreb Open, pa ćemo razmišljati dalje. Okej, okay. I za kraj, evo neku poruku za sve gledatelje i sve Hrvate. Evo, pozivam sve da dođu danas, sutra i preko sutra, da podrže naše dečke i cure. Pomoć, svaka pomoć je dobrodošla i znači.